Ajna je 21-godišnja djevojka koja se od 2013. godine bori sa dijagnozom lijevostrana klifoskolioza i kifoza kičme, a prošle godine njena bolest znatno je uznapredovala. To je dodatno uzrokovalo njen pad u depresiju i teško prihvatanje bolesti uz činjenice da su doktori u Bosni i Hercegovini dali veoma malo nade za poboljšanje njenog zdravstvenog stanja. Ja sam svoju bolest osjećala sa 13 godina, to je teško sam... Imala sam nage prema naprijed, to je primijetio moj profesor tjelesnog u osnovnoj školi. Sa 13 godina spočela moje tegobe. Bilo je teško odrastati u ovakvim uslovima, navodi Ajna, kako zbog bolesti i problema koje je dijagnoza sa sobom donijela, tako i zbog okruženja i školskih kolega koji su rijetko pokazivali razumijevanje. Bila sam puno ismijavana kad sam počela kroz srednju školu, djeca su mi se rugala, u osnovnu su nekako svatali, a kroz srednju su me bilo stvarno teško. Ajnina majka Aida priznaje da nije bilo lako boriti se sa bolešću koju ima njena kćerka, ali da bi za nju sve učinila. Prolazi trnovit put koji zahtijeva mnogo odricanja kako bi se došlo do izlječenja. Prvo ovdje kod doktora Tarka, ortopeda u bolnici. On nas je uputio odmah prvi put kad je pogledao u Tuzlu na lokaciji. Dole nam je doktor rekao da on tu ne smije tu raditi, da idemo dalje da tražimo. Poslije nas je uputio za Sarajevo i gore su isto odbili, rekli da tu ne radi tu. Onda smo išli na privatnu kliniku, polikliniku Sunce. Gdje je doktor rekao, isto da nam dolazi doktor iz Zagreba, stariji doktor. I on je odbio nazvu i odbio je. Kasnije se kroz liječenje, kroz kontrole ustanovilo da je desna noga i kraća za cenat zarez 5 mm. I ono, što je još više, sve više i više otežavalo. Nakon mnogobrojnih pretraga koje je Ajna obavila u Bosni i Hercegovini, konkretno rješenje nije pronađeno. Prijedlog da se liječenje nastavi van granica naše države, Ajna i njena porodica su vidjeli kao jedino rješenje i mogućnost da bi se njeno zdravstveno stanje poboljšalo. Krenuli smo preko organizacije 8BH. I tako da je žena, doktor je iz Turske, kontaktirao, zvao me. Da, njom preko kamere pokazivam njena leđa i tu i on mi onda odlučio da može odraditi operaciju, da nije ništa rizično i da će biti sve u redu. Sredstva koja su potrebna za liječenje Ajne Valentić njena porodica nije u mogućnosti samostalno prikupiti. Pokrenuta je humanitarna akcija kako bi zajedničkim snagama dobrih ljudi Ajna otputovala na operaciju u Tursku. Treba 30.000 samo za eura za operaciju. A dodatne troškove, ako bude trebala ostati duže u bolnici i pogorša se nešto, onda je veći iznos. Ajnin očuh upućuje apel svim ljudima dobre volje da pomognu prikupljanju sredstava za liječenje, a poziva i Tešansko udruženje privrednika da se odazove na apel. Mi sad kroz ovu količinu para koju potražuju u Turskoj i ono, mi jedino rješenje u kojem vidimo da nam pomognu je to udruženje privrednika našeg Tešnja i ono. Jer mi smo koliko toliko jaka sredina i ono, jedino preko njih možemo ostvariti ovo svoje, ovo njeno liječenje. I trebalo bi što prije i dobro bi bilo što prije da se obezbijede sredstva zato što ona ulazi u te godine, sad je 21. godina, do 25. godine čovjek se raste i ono, da se ona dotle već adaptira. Danas Ajna zavisi od svih nas. Očekujem da će biti bolji i da ću nastaviti normalno koji svi ostali sa svojim životom. Budimo humani i pomozimo da jedna mlada djevojka nastavi zdrava koračati kroz život, a da njeni koraci budu sigurni i bez bilo kakvih prepreka.